bag! Ponedjeljkom na drugom programu. Horas i Tina. Serija za djecu koja će vas zabaviti i nasmijati. Neobične avanture 13-godišnje djevojčice i njezinih još neobičnijih prijatelja. Precious treasure in the universe. Utorkom na drugom programu Putnici kroz vrijeme. Serija koja će najmlađe gledatelje odvesti na putovanje kroz vrijeme. Uz hrabrog junaka AJ-a doživjet će nevjerojatne pustolovine. Srijedom i petkom na drugom programu. Plesna akademija. Serija o doživljajima skupine prijatelja koje povezuje ljubav prema plesu. Njihove svakodnevne zgode i nezgode sigurno će vas zabaviti i razveseliti.